Slušajte podcast Duhovna misao Hrvatskoga radija svaki dan. Duhovna misao. Urednica je Blaženka Jančić. Židovski narod i nada tema je ovoga dana, a judaizam je postojana borba protiv svijeta kakav jest i koji stoji na mjestu svijeta koji bi mogao biti. Više o tome u priluku Jasminke Domaš iz židovske vjerske zajednice Bet Izrael. Jedan od ključnih momenata u povijesti judaizma bio je onaj u kojem je Mojsije Moše susreo Boga u obliku gorućeg grma. Na njegovo pitanje tko je on, Bog odgovara, Jehje Asher Jehje. Nežidovski prijevod glasi, ja sam koji jesam, ili ja jesam, to sam ja, ili ja sam onaj koji jesam. Za judaizam riječi Jehje Asher Jehje znače, ja ću biti ono što ću biti. Iz toga rabin Jonathan Sacks je zaključio da Božje ime pripada budućem vremenu. Sjetimo se Božjeg poziva Abrahamu da napusti svoju zemlju. I on se vjerojatno tada pitao što je s obećanjem Gospoda da će mu tu zemlju dati. Zatim pomislimo na biblijski izlazak. Moše vodi narod u obećanu zemlju, ali to ne traje 4 dana, nego 40 godina. I na kraju Moše ostaje na drugoj strani Jordana i zemlju vidi u poljupcu smrti samo iz daljine, kao viziju. Više je takvih kazivanja koji imaju početak, ali se ne vidi kraj. Ali on ipak postoji. Uvijek je iza vidljivog horizonta izgleda da je riječ o budućnosti koja se još nije ostvarila. U ovom kontekstu biti Židov znači odgovoriti na pitanje je li Mesija stigao? Još nije. I kako je to rekao Harold Fish, židovska je priča nemjerljivo sjećanje na budućnost koje će se tek ostvariti. Židovska priča još nedovršena pripovijeda o putovanju iz raznih robovanja u ono što Levinas naziva u tešku slobodu. A sveta knjiga Tora je nacrt za odgovornu slobodu. Bog stvara svijet riječima i njegov je prvi dar čovječanstvu dar govora. Jedino ljudsko biće sposobno je zamisliti buduće vrijeme. Možemo i tako reći, ako smo slobodni, onda je za nas budućnost otvorena. Možemo dakle poznavati početak svoje priče, ali ne i njezin završetak. Upravo zato Bog prije nego što izvede Izraelce iz sužanjstva govori Mojsiju da mu ime ja ću biti ono što ću biti. Zapadna je civilizacija proizvod dviju kultura, drevne Grčke i drevnoga Izraela. Grci su vjerovali u sudbinu. Budućnost je određena prošlošću. Židovi su vjerovali u slobodu. Ne postoji zla odluka koja se ne bi mogla izbjeći. Grci su svijetu dali ideju tragedije. Židovi su dali ideju nade. I zato nije slučajno da su toliki židovi ekonomisti koji se bore protiv siromaštva ili liječnici koji vode bitku protiv bolesti, pravnici koji se suprotstavljaju nepravdi. Svi oni odbijaju gledati na stvari kao na nešto što je neizbježno. Podsjetimo se, nakon holokausta okrenuli se budućnosti gradeći naciju čija se himna zove Nada. Judaizam je neprekidna borba, najveća ikada protiv svijeta kakav je danas. I to ime svijeta kakav bi trebao biti, ali još nije. I ne postoji izazovni poziv. Budimo dio njega, gradimo bolji svijet i ne razarajmo dobro i ljepotu. Dok vam ovo govorim, u najdubljoj dubini vode, anđeo visoko uzdignutu svjetiljku nosi da se biće duha ne izgubi.